ali možemo učiniti nešto drugo. Evo, možemo uzeti grančicu masline, palme ili nekog drugog cvijeta, neke druge biljke i to pripremiti i blagosloviti onda u ozračju svoje obiteljske crkve, svoje kućne crkve. Naravno, oni koji sami to ne budu znali kako će napraviti, mogu pronaći upute na našim web stranicama, stranicama Dubrovačke biskupije, a mogu se preko izravnog prijenosa, kako na televiziji Libertas TV, tako i na našim internetskim stranicama Dubrovačke biskupije, uključiti onaj prijenos koji ćemo imati i u kojem ćemo se moći povezati i zajednički napraviti taj blagoslov.